Prije točno 15 godina u snažnoj eksploziji razorena zgrada Savezne vlade Oklahoma City-u. U tom je najtežem terorističkom domaćem terorističkom napadu u povijesti Amerike živote izgubilo 168 ljudi. Do 19. travnja 1995. godine većina Amerikanaca naprosto nije vjerovala da i jedan njihov sugrađanin može izvesti teroristički napad. Napadač se zvao Timothy McVeigh, a napad je bio njegov prosjed zbog prevelikog upliva kojeg je američka vlada imala na živote Amerikanaca. Osuđen je na smrtnu kaznu i pogubljen. Do 15. godišnjice tog terorističkog napada dolazi u trenutku kada je sve više Amerikanaca nezadovoljno aktualnom vladom u Washingtonu. Neki od nezadovoljnih se okupljaju u pokretu Čajanka, odnosno Tea Party, koji ima sve više pristaša, a njihovi se vrlo glasni skupovi održavaju diljem Amerike. Bivši predsjednik Bill Clinton izjavio da vidi opasne paralele između sadašnjih protuvladinih prosvjeda i političkih tenzija koje su prethodile bombaškom napadu na Oklahoma City prije 15 godina. Bill Clinton je u to vrijeme bio američki predsjednik. Danas se na mjestu napada u Oklahoma City-u nalazi spomen park sa 168 praznih stolica za svaku od žrtava, među kojima je bilo i 19 djece. Timothy McVeigh, vojni veteran i pripadnik jedne bjelačke milicije, na suđenju je rekao da je odabrao 19. travanj za napad zato što su tog dana 1993. godine vladine snage sigurnosti napale ranč u mjestu Waco u Teksasu na kojem se nalazila skupina takozvanih Davidijanaca, pristaša religijske sekte Davida Koraša koji se nisu htjeli predati ni nakon 50-dnevne opsade. U tom je napadu uz Davida Koreša ubijeno još 54 odraslih osoba i 21 dijete.